Welcome to this podcast. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu našeg podcasta Glas iz Slatina se daleko čuje. Moje ime je Laura Kovačević i čast mi je danas biti u Trogiru na dan Svetog Ivana, zaštitnika Trogira, u kantunu kulture, edukacijskom kulturnom centru Trogira i okolice. Gospođo Vujčić, dobar dan i dobrodošli u naš podcast. Ovo nam je prvi put da smo izašli iz naše škole kako bi snimili podcast i počašćeni smo što ste pristali izdvojiti vrijeme za naš mali razgovor. Dobar dan i pozdrav i vama i vašim gledateljima i dobrodošli u Kantun kulture. Možete li nam za početak ispričati kako je došlo do ideje za osnivanje Kantuna kulture? Pa ovaj edukacijsko-kulturni centar je već dugo u planovima grada Trogira, preuređenje zgrade starog kina. Nekoliko godina je trajao taj proces preuređenja, građevinski radovi. Impresivno je bilo gledati fotografije kako je to izgledalo prije, kako je izgledalo dok su trajali radovi i kako izgleda sad u konačnici, tako da je to projekt na kojem gradska vlast i uprava je radila nekoliko godina. Tko je i kada zapravo došao na ideju nazvati prostor Kantun kulture? Pa evo, moram priznati da je to bila moja ideja. Tražili smo ime, bilo je dosta prijedloga, razni ljudi koji su bili uključeni u osnivanje Kantuna kulture su se uključili sa svojim prijedlozima i na kraju je prošao taj moj prijedlog. Nekako nam se činilo da, budući da je zgrada na kantunu dvije ulice, da to ima smisla. Sviđalo nam se da je riječ iz dijalekta, da će je prihvatiti stariji građani Trogira, a i mlađi jer je simpatična. I evo, moram reći da su danas svi nekako jako zadovoljni tim imenom i da je baš zaživjelo u Trogiru. Dakle, više rijetki su ljudi koji govore kako su prije govorili idemo do kina. Sad svi kažu idemo do kantuna, šta ima u kantunu, a i moramo se složiti oko toga da je kultura uvijek nekako u kantunu najvažnijih zbivanja u državi, tako da mislim da ovom centru ime Kantun kulture baš jako dobro odgovara. Koja je vaša vizija Kantuna kulture? Pa moja vizija je da u prvom redu da građanke i građani Trogira ovdje imaju jedan niz različitih kulturnih sadržaja, od kazališnih predstava, kina do gostovanja pisaca, koncerata i raznih drugih događanja. Ali ono što je meni bilo od početka važno i što evo smo počeli uspješno realizirati je to da mladi ljudi u Trogiru počnu Kantun kulture doživljavati kao svoje mjesto, da tu odgajamo neke buduće kreativce koji će se baviti nekim umjetničkim disciplinama, uglavnom kazališnim, i da jednostavno počnu ta generacija da počne pohoditi događaje koje imamo ovdje u Kantunu kulture. Znači da odgajamo i kreativce i publiku koja će pratiti događanja koja imamo. Kao što smo već rekli, nalazimo se u Kantunu kulture, zgradi nekadašnjeg zadrugačkog doma, a kasnije Pučkog otvorenog učilišta i kina, koja je potpuno obnovljena. Kako je izgledala obnova zgrade, koje su bile najveće promjene i izazovi u procesu obnove? Pa ja moram reći da ne znam puno o tim izazovima i ne znam puno o samom procesu obnove. Znači, ja sam ga doživjela jedino na fotografijama i vidjela sam kako je sjećam se kako je bilo prije jer sam rođena u Trogiru i ja sam u to kino dolazila kad sam bila vaših godina. A
Proces obnove sam upoznala samo na fotografijama. Ja sam se uključila kad je zgrada već bila preuređena, dok se obnavljalo te završne možda 2 godine. Ja sam u Splitu radila kao ravnateljica drame u Hrvatskom narodnom kazalištu i nisam bila prisutna. Tako da sam ja, što bi se reklo ovdje kod nas u Dalmaciji, došla na gotovo. Prostor je stvarno predivan i nekako magičan. Možete li nam opisati višestruku namjenu dvorane i njene kapacitete? Dakle, ovo je jedna prekrasna multimedijalna dvorana koja je osposobljena za različitu vrstu događaja. Imamo 302 sjedača mjesta, ima još mjesta gore na galeriji gdje se mogu postaviti stolci. Znači, ovdje se mogu održavati različite konferencije, nastupi raznih, kulturno-umjetničkih društava, kazališta. Imamo gostovanja pisaca, sad smo neki dan imali Pričigin u Trogiru prvi put. Znači, razni događaji koji uključuju, mogu se različite radionice, edukacije i slično, već smo i to imali ovdje u kantunu gdje se okupi grupa ljudi koja radi na nekom programu, pa onda imaju platna za projekciju, PowerPoint prezentacije i slično. Dakle, koncerti, svakakva događanja se ovdje mogu odvijati. Vidjeli smo na vašoj mrežnoj stranici i na vašim društvenim mrežama da ste jako aktivni i da je Kanton kulture postao ponos grada Trogira. Od mnogobrojnih gostiju i događanja, što biste izvolili kao nešto posebno, što vas je ispunilo ponosom i uzbuđenjem? Pa recimo, evo, možda neki meni najvažniji događaj koje smo ovdje imali je gostovanje Miljenka Jergovića, pisca, pa onda Pričigin koji se neki dan dogodio u Trogiru i neke kazališne predstave koje su stvarno važne i dobre. Recimo, predstava Realisti teatra Exit koja je isto sad u sklopu Stivanje igrala ovdje na ovoj našoj pozornici. Puno je događanja, puno je nekih lijepih situacija, lijepe su i ove svečanosti. Recimo, imali smo sad u sklopu Stivanje priredbu vrtićku gdje su svi trogirski vrtići, jedno 170 djece je nastupilo na toj priredbi i to je stvarno jako lijepo vidjeti kad naši najmlađi stanovnici ovog grada ovdje nastupaju, jer znamo da će u budućnosti nastupati u nekim drugim situacijama i puno odrasli i da će se jednog dana toga rado sjećati. Koliko vam je važno da prostor bude dostupan svim generacijama i različitim skupinama? Nas kao učenike i kao školu zanima sve što Kanton kulture nudi našoj generaciji, a što možda našim roditeljima, bakama, djedovima? Pa meni je jako važno da ovo bude neka vrsta dnevnog boravka svih Trogirana, svih generacija. I evo, otkad smo otvorili, otkad smo počeli s radom, primijetili smo da nam starije dobne skupine puno više dolaze u Kantun i kad smo to primijetili onda smo osmislili projekt koji će privući mlade u Kantun, jer to je naš projekt Ekipa iz Kantuna za koji imamo veliki odaziv trogirskih srednjoškolaca i studenata. Nažalost, ne možemo paralelno imati takav projekt i za srednje škole i za osnovne, jer jednostavno nemamo dovoljno ljudi koji bi sve to iznijeli, sva ta događanja i programe i nalazili se s djecom i to. Tako da ćemo onda, u sljedećoj godini osmisliti neki sličan program za učenike osnovnih škola, ali je činjenica da je taj program privukao i tu generaciju, tako da sad možemo reći da nam stvarno sve generacije od vrtića do penzionera, da nam svi na neke svoje programe dolaze u Kanton kulture. Planirate li neke koncerte u prostoru? Pa da, planiramo, već smo neke koncerte imali. Evo sad ćemo imati u subotu koncert ženske klape Stivanja.
Nakon toga ćemo imati u onom tjednu poslije koncert trogirskih zborova. Pozvat ćemo mi i neke izvođače, glazbene izvođače, naše popularne domaće, međutim to je već nešto što prilično košta, a budžet nam to trenutno ne dozvoljava. I inače, znači ovaj prostor dosta je zahtjevno kad imate koncert recimo za stajanje, onda sve ove stolice i tribinu treba pomaknuti. Ako imate koncert za sjedenje, onda je ovo u redu, tako da sad uglavnom imamo taj tip koncerata na kojima se sjedi, jer je jako zahtjevno isprazniti prostor za koncerte druge vrste. Sigurno ste ponosni na hype koji je stvorio u gradu oko Kantuna kulture. Smatrate li da Kantun kulture donosi pozitivne promjene u odnosu prema kulturi? Pa jako sam ponosna na to, kako vi kažete, hype. Sviđa mi se ta vaša mladenačka riječ za nešto što bismo, ne znam, na hrvatskom rekli atmosfera ili neka nova energija koja se stvorila u gradu. I stvarno se može reći da se oko Kantuna kulture stvorila neka potpuno nova, lijepa energija. Grad je zaživio nekim novim kulturnim životom i mislim da to jako utječe na raspoloženje među ljudima i na općenito doživljaj sadržaja koji se nude u gradu. Prije, da biste pogledali film u kinu, morali ste otići u Split, jel? To je i autobusna karta i vrijeme i povratka i dolaska i to, a sad je kino ovdje pred vratima, jel? Doslovce u papučama građani Trogira mogu doći u kino. Jesu li vas iznenadile reakcije građana na ovaj projekat i jeste li očekivali ovako pozitivne komentare koje se mogu čuti u gradu, ali i u medijama i na društvenim mrežama? Pa mislim, nije me iznenadilo kako je Kantun kulture dočekan kao mjesto u kojem će sad biti kulturnih događanja u Trogiru. To me nije iznenadilo zato što sam znala da Trogiru nedostaje takvo mjesto i to je bila javna stvar, jel? To je nešto o čemu se pričalo, da Trogiru nedostaje mjesto gdje bi se igrale kazališne predstave, filmovi i slično, a da nije Kula Kamerlengo ljeti, nego da se i zimi događaju neke stvari. Ali moram priznati da me iznenadila reakcija građana na moje imenovanje, jel, za voditeljicu Kantuna kulture, i da me iznenadio taj neki hype, kako biste vi rekli, koji se stvorio oko toga da ću baš ja voditi Kantun kulture. Jako sam toplo dočekana u svome gradu i toliko me nekako ganula ta podrška ljudi. Mene su doslovce na ulici zaustavljali građani Trogira da mi požele sreću s Kantunom i govorili mi, evo, držimo fige, sjajno da ste to vi. I to me jako ugodno iznenadilo, ali mi je stvorilo još neki veći osjećaj odgovornosti da onda radim to kako treba. Danas je blagdan Svetog Ivana, zaštitnika Trogira. Koliko je Kantun kulture bio i jest angažiran u proslavu i kakvi su dojmovi i vas kao organizatora i naravno posjetitelja, na koja se događanja posebno ponosni? Jako smo bili angažirani, znači većina događaja koji su planirani za proslavu Dana grada se događala ovdje i jako smo bili uključeni od početka. Bili smo domaćini mnogim ljudima koji su nastupali, neke smo stvari i sami organizirali, poput Pričigina, poput predstave teatra Exit i slično. Jučer uoči Dana grada ovdje se održala svečana sjednica gradskog vijeća. To je bilo jako zahtjevno, jel, sve organizirati, zato što smo imali dodjelu nagrada grada zaslužnim pojedincima i grupama. Svako predstavljanje tih laureata pratio je kratki video o toj osobi
I međutim sve je prošlo sjajno, bio nam je i predsjednik Republike Zoran Milanović na toj sjednici i poslije smo imali domjenak i evo baš sam nekako ponosna na taj jučerašnji događaj ovdje zato što je bilo vrlo svečano i vrlo nekako dirljivo. Kakvi su vam planovi za budućnost Kantuna kulture? Postoje li neki novi projekti ili programi koje planirate? Nešto što nam možete ekskluzivno najaviti? Pa ne mogu sad reći da imam neku ekskluzivu, osim tog projekta ekipa iz Kantuna koji je jako lijepo zaživio i u 5. mjesecu očekujemo premijeru predstave koju su mladi Trogirani radili sa svojim mentorima i to bi trebao biti jedan veliki događaj u ovom gradu, ali zanimljivi su i neki ljudi koji će biti uključeni u taj projekt, recimo u 1. mjesecu s našim polaznicima tog programa dolaze Mrle i Ivanka Mazurkijević raditi s njima kazališnu glazbu i nastojat ćemo dovesti još neka takva imena učenicima trogirskih srednjih škola koji rade na toj predstavi. Planiramo izložbu maski, znači oni sami izrađuju maske. Radi se o predstavi Životinjska farma u kojoj uloge imaju životinje pa nam trebaju te životinjske maske. Biće i dosta gostovanja pisaca, biće i neke rezidencije za pisce i to, ali puno toga nam ovisi o natječajima nekim na koje smo se javili tražeći sredstva za programe koje smo osmislili, pa sad čekamo i rezultate tih natječaja da vidimo za što ćemo imati dovoljno sredstava, za što nećemo. Pretpostavljamo da su svi u Kantunu dosta posvećeni kulturi, što vam svima daje snagu da nastavljate kreativno i nesebično raditi. Pa to kad kažete svi u Kantunu zvuči kao da nas je jako puno, a zapravo nas je samo 2. Vice Ercegović, audiovizualni tehničar i ja. I sad u ovom projektu nam se pridružila redateljica Nora Krstulović, ali ona nije zaposlenica Kantuna jer ona radi samo taj projekt. Tako da potreban je zbilja jedan veliki entuzijazam da bi se sve ovo što gledate na našoj web stranici i društvenim mrežama odradilo, jeli, da bi svi ti ljudi ovdje došli i nastupili s obzirom na to koliko nas malo ima. Vrlo rado bi spomenula isto još jednu grupu entuzijasta, a to je naš čitateljski klub. Znači mi smo u Kantunu osnovali čitateljski klub Kantunal. To je grupa ljudi koja voli čitati knjige i mi se svaki mjesec dogovorimo koju knjigu čitamo i onda se nađemo da o toj knjizi razgovaramo, da je komentiramo, iznosimo svoje dojmove i to je zbilja jedan fenomen jer u Kantunalu trenutno je 66 članova, što je za jedan ovako mali grad zbilja jako puno. Što biste poručili građanima Trogira i onima koji posjećuju Kantun kulture? Pa ja bih se samo zahvalila svim građanima Trogira i građankama koji dolaze na naša događanja i općenito na podršci koju upućuju Kantunu kulture, bilo to redoviti dolasci na naša događanja ili pozitivni komentari na društvenim mrežama. Svaka podrška nam jako puno znači, tako da svima njima, jeli ovima koji dolaze iz Splita, iz Kaštela, iz Sačijova, iz Segeta, iz okolice, svima njima jedno veliko hvala na tome što podržavaju svojim dolascima Kantun kulture. Hvala vam na izdvojenom vremenu i svemu što radite. Hvala vama i puno sreće vama i vašem podcastu i vašoj školi u daljnjem radu. Dragi gledatelji, nadamo se da ste uživali u našem podcastu kao moja gošća i ja. Srdačan pozdrav do sljedećeg podcasta.